U Zagrebu pozdravljam Denisa Avdagića, direktora organizacije za promicanje sjevernoatlantskih integracija. Gospodine Avdagić, tko može biti zadovoljan reakcijom NATO-a? Turska ili Sirija? Pa, mislim da Turska itekako može biti zadovoljna i turski građani. Poslana je jedna vrlo jasna poruka da NATO stoji, odnosno da saveznici stoje uz svoju članicu i da će se prema potrebi razmatrati daljnje reakcije. Mislim da trebamo odmah na početku reći samo jednu jako bitnu činjenicu, a to je da Turska na neki način nije ugrožena sa sirijskim oružanim snagama do te mjere da treba hitnu pomoć. U nekoj situaciji u kojoj bi bilo potrebno dati nekakvu prvu reakciju, vjerujte da su turske oružane snage itekako spremne na nju. To da, to je lako za pretpostaviti. Međutim, evo vidjeli smo i malo čas u reportaži, pozvali su se na član 4, a ne na član 5 koji poziva na intervenciju. Mogli su i to? Pa, naravno, na neki način može se reći da je ova situacija doista na rubu da bude eksces koji bi možda i zaslužio pokretanje ili aktiviranje članka 5. Međutim, takvo aktiviranje, kao što sam rekao, u ovom trenutku uopće nema potrebe. Ugroženost ne postoji. Daljnja situacija će se itekako pratiti i vjerujte da se čitavo vrijeme prati. Znači, ovaj sastanak sigurno nije prvi na kojem se razgovara o Siriji i sigurno, potpuno sam uvjeren u to, nije zadnji. Morate znati isto tako da je zamjenik glavnog tajnika NATO-a bio nedavno i u Izraelu i u Jordanu, dok je saudijski ministar vanjskih poslova posjetio NATO stožer. Naravno da se u svim tim razgovorima dotaknulo i pitanje Sirije i dotaknut će se i dalje. Nažalost, situacija u kojoj se nalazimo je užasna na jedan način zbog civila koji je ginuo. I to ne smijemo zaboraviti kao jednu važnu temu u ovome trenutku i ne se samo fokusirati na odnose Turske i Sirije. Da, u svakom slučaju ovdje se sada zaključno nameće pitanje i sljedeće činjenice. Imamo turski zrakoplov koji je išao prema Siriji, koji je srušen od sirijske strane. Imamo ovu izvanrednu sjednicu NATO-a. Postoje tu razne špekulacije da ovo opravdanje Tursko, ako se NATO odluči za napad, da koristi njene vojne baze. Onda neki kažu da ovo test kojim se željelo vidjeti koliko će biti brza ta reakcija Sirije, pa sve do pripreme turske javnosti za što? Gledajte, ja bi probao malo demistificirati čitavu situaciju. Prije svega radi se o zrakoplovu starije generacije, zrakoplovu F-4. Ukoliko se oni koji prate malo bolje situaciju oko vojne tehnike u ovoj regiji znaju da je njemačka vlada nedavno ponudila Hrvatskoj takav zrakoplov koji je odmah na jedan način unisono od strane i medija i stručnjaka proglašen starim željezom. Nadalje, taj zrakoplov je posve očito bio u misiji, odnosno u aktivnosti koja ni na koji način nije trebala dati do znanja drugoj strani da će napadati ili bilo što slično. Posve je logična informacija da se radilo o testiranju radarskih sustava, pogotovo kad gledamo da je zrakoplov letio na jako niskim visinama, što govori da je zapravo ključ bilo testiranje. Ono što je bitno za naglasiti, bilo je vidljivo iz informacija koje su izašle kako je taj zrakoplov letio, da ako je on kojim slučajem i ušao u sirijski teritorij, to je bilo posve na neki način benigni ulazak i koji se može vrlo lako obrazložiti sa time da se radi o iznimno brzom zrakoplovu, iako ne najnovijem, i dalje jako brzom. Uh-huh. I vidljivo je poslije po načinu na koji se pretpostavlja da je on pao u more nakon što je pogođen, da se radilo o manevriranju, odnosno pokušaju pilota da se izvuče od napada na zrakoplov.
Treba isto tako reći da ovo sigurno nije nikakva akcija kojom bi se opravdalo potencijalni napad ili korištenje baza. Svi koji prate malo bolje situaciju znaju da itekako Turska već sad nema dobre odnose sa Sirijom, da pruža utočište velikom broju izbjeglica. Dakle, to biste isključili kao motiv u svakom slučaju. Apsolutno, sve bi isključili. Gospodine Avdagiću, hvala vam najljepša na uključenju u program Al Jazeera.